Jesmo li što naučili nakon prošlogodišnjeg požara u Vodičkom zaleđu? Očito nismo, jer poljoprivredne površine malo tko obrađuje i dalje zarastaju u drač i makiju. Požar je poharao i maslinike u zaleđu Neuma. Bili smo u Bročancu gdje su maslinari štošta naučili o rezidbi opožarenih maslinika. U Hrvatskoj je 50-ak bioplinskih postrojenja, no neka su pred zatvaranjem. Je li tomu glavni uzrok enormno poskupljenje kukuruzne silaže? U Dubrovniku održana dva važna skupa, Međunarodni samit o obnovljivim izvorima energije i Međunarodni simpozij agronoma. Glavne teme – energetika, hrana i nove tehnologije. Goranski medun zaslužio europsku oznaku izvornosti. Pod tim će se nazivom u Europskoj uniji smjeti prodavati samo medun iz Gorskog kotara i Jugulinsko-Plašćanske udoline. Sve više stočara napušta govedarstvo i počinje s uzgojem ovaca, pa i na Bilogori. U štalama obitelji Jukić puno je posla, vrijeme je janjenja. Dobrodošli u Plodove zemlje, poštovani gledatelji. Prošlo je 7 mjeseci od požara u raslinji Zatonu u zaleđu Vodica, najvećeg prošlogodišnjeg požara u Hrvatskoj. Tad su stradali ne samo vinogradi i maslenici, izgorjelo je čak i nekoliko kuća. I dok se nakon požara na sva usta govorilo o tome kako makiju i zapuštene poljoprivredne površine treba dovesti u red, sad mjesecima nakon požara sve je po starom. Ništa se ne mijenja, ljudi bi si možda i dali truda, ali sve ih je manje. Pa i oni koji bi uredili svoje parcele od toga odustaju, jer im zemlja najčešće graniči s tko zna čim zapuštenim parcelama. U masliniku Pamića radno. Svemu što je vatra uništila treba dati priliku za novi početak. Ovdje znaju kako piliti jer maslinik je u vlasništvu inženjera agronomije. Znači, krošnja i u berbi i u rezidbi treba biti dostupna sa tla. I onda to treba otpilati ili dolje sraz zemlje skroz ili na jedno 80 cm visine. Savjet je jedino što su dobili oni kojima je vatra opustošila poljoprivredne površine u zatonu i raslini. Nakon podjele svima koje je u Hrvatskoj trebalo odštetiti, za štetu koju su oni pretrpjeli nije ostalo ništa. Ne, nikakva pomoć nije došla, jednostavno, evo to sam već ponavljao više puta, ljude se upućuje na Europski fond. Najprije za Europski fond ne može se natjecati fizička osoba, mora biti pravna osoba, dakle OPG, a Europski fond minimum trajne štete mora biti 50%. Država je odobrila samo oko 7000 eura za objekte, a Šibensko-kninska županija 29000. Ševerdija štetu procjenjuje na više od 50.000 eura. Dobio je 7. Obnavljaju se prioriteti, a među njima nije i ova štala. To će ostati ovako. Nema šansi da iđem u kredit. Ja imam 70 godina, možda bi još par godina to bio država da je to tu. Jel? A sad ja iđem u kredite, u mojim godinama nema smisla. A to je posljednja štala u tom kraju. Od požara u zatonu i raslini prošli su mjeseci. Nitko ne čisti izgorjele površine. Jednostavno riječ, da toga nema ništa. Evo konkretno, ovaj dio gorišta vidite, ja sam sam počeo čistiti. Jer sad će se desiti da će sve ovo požareno, jer požar je u neku ruku i gnojivo, ajmo reći tako, uz ovu pustu vlagu i kišu što je pala, a ovo će za godinu dvije dana biti gora džungla nek šta je bilo. I to će opet okružiti kulture koje se radu i koje su manjini, i praktički deće se ista stvar i tako se vrtimo u krug. I to je gorka istina. Već bi u 10. mjesecu trebalo raditi pripremu za sezonu, narednu sezonu koja dolazi poslije. U prvom redu to se odnosi na čišćenje neobrađenih površina, jer u suštini ovdje na cijelom balkanskom području, bolje rečeno na cijelom Mediteranu, najveći uzročnik požara otvorenog prostora su neobrađene površine. Zapuštene neobrađene površine, zadnjih 50 godina mi smo manje više svi se spustili na obalu, zaboravili smo ruralna područja i onda upravo u tim ruralnim područjima koje smo mi napustili, dešavaju se požari. A nakon njih nastaju nove zapuštene površine. U Šibensko-kninskoj županiji to se vidi na svakom koraku. Ovdje je gorjelo prije 3 godine. Sad na mjestu gdje ih nije bilo prije požara, nekontrolirano niču mladi borovi.
I ova šuma niknula je nakon požara. Desetljećima nitko ništa nije radio, pa je kroz nju gotovo nemoguće i proći. A šuma tik uz naselje i poljoprivredne površine, rijetke obrađene. Zašto nitko ništa ne radi? Zašto se šume i poljoprivredne površine ne čiste? U Hrvatskim šumama kažu, sve što je njihovo je i sanirano. Područja u Zatonu i Raslini bit će sanirana do kraja godine. Ostalo je privatno vlasništvo. Obveza čišćenja i za njih je propisana Zakonom o šumama, a i grad Šibenik ima odluku po kojoj moraju održavati svoju zemlju. No odluka je mrtvo slovo na papiru. Pa gledajte, kroz taj zakon bi sigurno mogli, ali to je nešto što je jako kompleksno iz razloga što sve te čestice koje su gdje je privatno vlasništvo na poljoprivrednom zemljištu, imate na nekim česticama po 50, 100 ili 200 vlasnika, tako da naše svako to rješenje u prvom koraku praktički pada u vodu. Dok su u Hrvatskoj na vlasti HDZ, SDP i njihovi ovi žetončići, oni neće zagristi tu kiselu jabuku i riješiti tu zemljišnu problematiku. Prema tome, treba jedan tsunami na izborima da ih zbriše i da dođu pametni ljudi kojima je Hrvatska na srcu, a ne ovi. I tako je već desetljećima. Propisi postoje, no nitko ih ne provodi niti kontrolira njihovu provedbu. A na terenu sve više i napuštene i zapuštene zemlje. Evo, na primjer, podaci za Zadarsku županiju Ravni Kotari, koji su bili plodnica cijelog ovoga dijela Republike Hrvatske, gdje se proizvodilo i obrađivalo negdje 90% površina. Kompetentne kolege kažu da sad ne obrađeni 20% poljoprivrednih površina. Rješenje je vratiti čovjeka zemlji, jer ono što nam slijedi nije poboljšanje. Želim reći da cijeli Mediteran ovdje, pretpostavke su do 2050. do 2060. što je vrlo skoro, to uopće nije daleko, da će temperature se već povećati još za jedan stupanj, stupanj i pol. Količina oborina ostaje ista. I to je naredni problem što ćemo mi požare otvorenog prostora imati prema gore Lici, jer ista se situacija dešava u Lici, enormno se smanjuje količina oborina, količina snijega, ali se povećavaju temperature. I mi jednostavno što nam ostaje se samo prilagoditi tim promjenama. I to što prije, jer po svemu sudeći, vrijeme nije na našoj strani. I dalje ćemo o posljedicama požara. Desetljećima opustjela sela u zaleđu Neuma izgradnjom ceste prema Stocu ubrzano se obnavljaju, kao i tamošnja gospodarstva. Novi maslinici i vinogradi niču po cijeloj Hercegovini. No prošlog ljeta golemi požar opustošio je višegodišnji trud tamošnjih poljoprivrednika. Naš Božo Vodopija i dubrovačka ekipa posjetili su selo Bročanac kod Neuma. Ondje je održana i radionica o rezidbi i revitalizaciji opožarenih maslinika. Za razliku od mnogih drugih hercegovačkih predjela gdje se tek posljednjih godina podižu novi nasadi maslina, bročanski kraj pod planinom Žabom oduvijek je bio maslinarski. Braća Matići među prvima su uz obnovu stoljetnih maslina krenuli i sadnjom novih, a njihova ekstra djevičanska ulja na mnogim su izložbama i sajmovima pobrala zlatne medalje. U nas je pravilo prije, dobro mi vino, dobro mi ulje, dobro mi ovo, dobro mi ono. Nemoj ti reći da ti je dobro, već vidi tamo ko to ocjenjiva, idi mi ocijeni me. Isto ko učitelj, znači ja kao ja znam, ima učitelj pa te ispita, pa ti da ocjenu. Tako i to. Tad još, da bude iskren, malo uopćin u nas ovdje, ono što bi rekli, gluvu šapto, čoravu namigivo, niko ništa ne peška u tome. Učili su, kažu, od legendarnog dalmatinskog agronoma Pavla Bakrića i vrsnog maslinara iz Orašca kod Dubrovnika Tonča Moretića. A kad je krenulo Matićima, maslinarstvu su se vratili i mnogi drugi. Evo, mi smo se svi vratili, sad imaju ove malo ovaca, farme neke, pa uzimamo ovoga stajnjaka. To je možda prvi uvjet ipak, pa ćemo baciti ovo organsko u početku trećega, pa onda ono ide u četvrtome. Malo dušik i tamo onda malo oni prihrana preko lista kad počne svjetanje i tako. Već smo mi uhvatili taj ritam jer mi ovdje isto nismo onaj prije. U nas bi masna jedne godine rodila, druge nije joj se davalo. Sad i mi koristimo te agrotehničke mjere,
od to je prva ta bila priča, bor preko lista, ono, znate, prihrana i šta ja znam, za oplodnju, i to se pokazalo uspješno, koliko ja to vidim. Mi sad svake godine berge. Prošljetni požari najviše štete pričinili su baš ovdje na maslinicima u Broćanskom polju u Neumskom zaleđu u Hercegovini. Ovdašnji maslinari štetu nastoje sanirati u suradnji sa stručnjacima iz Instituta za jadranske kulture i melioraciju krša iz Splita. Centar požara je bila u selima Broćanac, Podžablje, Prapatnica, Hutovo i Zelenkovac. Negdje oko 4000 maslina je izgorjelo i evo sad imamo edukaciju kako to revitalizirati. Ovdje je trava, kora se može nadati. Ne možemo primijeniti jednu vrstu rezidbe na cijeli maslinik. Mora se pristupiti svakoj maslini individualno, procijeniti štetu i sukladno time poduzeti određene agrotehničke zahvate u svrhu, znači, što boljeg oporavka te masline. Cilj je svakog maslinara, mislim da bi se oni služili sa menom, da ta se maslina što prije vrati u rod. Eto, to je krajni cilj ove cijele obnove. Tako je to, ne moraš proti toga i gotovo. Eto. Ali smo mi, znate što je, nismo se obeshrabrili, bar ja vidim svi, opet, idi naprijed i gotovo, znaš. Što kažu oni, ako hoćeš naprijed, oni trči, ako ne možeš trčati, hoda, ako ne možeš hoda, puži, ali idi naprijed, ono, i gotovo, ide se. Ali opet, masna je besmrtna, znate i vi, ona, oni, kad požar, najbolje se kažu, poslije požara obnovi, jel, izbijaj žila, opet, ovaj. Ove mladice i to je to. Ove i stare i mlađe masline su maltene sve izgorele, odnosno krošnja. I od tih krošanja nikakve koristi ne bi bilo ili bi trebalo čekati ko zna koliko, bilo bi neuporedivo više posla. Onda smo mi odlučili, što je vjerovatno jedini način, da svaku maslinu spustimo do njezinih račvi ili kako se već zove, a premazali smo voskom i sumporom da ih zaštitimo od vlage, od bakterija i tako dalje. I nadamo se za jedno 2 do 3 godine da ćemo imati jednu solidnu krošnju, a možda za 3-4 godine i finog ploda. Maslina se puno zahvalnija biljna vrsta od ostalih i ona će se obnoviti, ući u rod, međutim potrebno je educirati se, potrebno je odlaziti na radionice, slušati struku i onda će stvari ići puno brže. Međutim, ukoliko se maslenik malo zapusti i ukoliko dođe ovakva elementarna nepogoda, mi imamo puno više problema i potrebno je puno više vremena uložiti u taj maslenik da se on vrati u svoje prvotno stanje. Cijeneći po brojnosti zainteresiranih maslinara, čini se da im je iznimno važno što kaže struka. Ima osoba koja će, znači, poslušati struku i takvi maslinici u vlasnicima tih ljudi puno brže dođu u rod. A ima ljudi, jednostavno, oni će poslušati, ali jednostavno sad radi tradicije ili radi nečega, oni će ipak uzeti liniju lakšeg otpora, radit će po svome, pa se kasnije pojavljaju problemi, kao što smo ovdje vidjeli, gdje ljudi na svoju ruku obnavljaju možda prerano, dođu kasni proljetni mrazovi, jednostavno dođe do izmrzavanja tih novih izboja, tako da moraju odraditi sve iz početka. Da nije bilo požara, berba maslina u tom kraju bila bi rekordna. Ova je godina bila nevjerovatno rodna godina, tako da smo opet svi imali. Mi smo imali možda 30% od onoga što bi trebali imati. Maslinari su imali problem, pogotovo zadnjih godina, pošto se vozila prerada u Dalmaciju, u Hrvatskoj, od Opuzena do Stona i u Primorske uljare. Tako da zatvaranjem i stezanjem granica bio problem ljudima kako prerađivati masline. Konačno su, kaže, u poslovnoj zoni Dubrava dobili najmoderniju suvremenu uljaru, a zanimljivo je kako je troškove prerade maslina u prvoj sezoni kao znak potpore lokalnoj proizvodnji platila općina Neum. Dajemo potpore maslinarima onoliko koliko općina u svojim financijskim mogućnostima. Uz županijske i federalne potpore koje mogu ostvariti, tako da borimo se na razne načine da pomognemo našim proizvođačima. Mi u tom pravcu idemo, sad nas općina stoji, imamo poticaje, malte ne gotovi ko u Hrvatskoj. Koliko god štete je pričinio, ne može, kaže Matić, jedan požar zaustaviti povratak perspektivnoj proizvodnji, jer obilje sunca i vode uz kvalitetnu nezagađenu zemlju te odličnu prometnu povezanost obećava nastavak revitalizacije i opožarenih maslinika, a svi bi željeli i života u hrvatskim selima Neumskog zaleđa.
Ovako se, evo kao što smo vidjeli, obnavljaju maslinici u Bročancu. Njih je lako obnoviti, masline su otporne, ali kad požar spali gospodarske objekte i kuće, tad je graditi sve ispočetka puno skuplje i teže. O požarima i prevenciji požara treba sad govoriti, a ne usred ljeta, kad su požari, nažalost, udarne teme svih naših medija. Stoga je moja današnja gošća, vama dobro poznato lice, agrometeorologinja Ivana Čavlina Tomašević. Ivana, dobar dan i dobrodošla u Plodove zemlje. Hvala, dobar dan. Ti si u Plodovima zemlje ovdje kao kod kuće, svaki drugi tjedan radiš agrometeorološku prognozu, nju ćemo čuti nešto malo kasnije. Suradnici smo, možemo li se oslovljavati na ti? Mislim da naši gledatelji neće imati ništa protiv. Naravno, može. Da. Među brojnim razlozima zašto sam te pozvao u emisiju jest taj što si ti znanstvenica koja si prva u Hrvatskoj svoju doktorsku disertaciju radila na analizi i predviđanju požara i širenju požara. Zašto je tome tako? Gdje je ta znanstvena iskra koja zapalila tvoj interes prema požarima? Je li to zato što je doista u ljetnim mjesecima u Dalmaciji jako puno požara i čini mi se da su štete iz godine u godinu sve veće? Da, evo, ja sam možda jedan od rijetkih meteorologa koji se žele baviti požarima. To je moj interes još od moje diplomske radnje, tako da ja sam i za diplomski već analizirala požare na Jadranu, a evo sad sam imala prilike jednu detaljniju analizu napraviti našeg do sada, ja bih rekla, najvećeg požara uz, ajmo reći, ovaj šibenski požar ove godine, prošle godine, a to je splitski požar iz 2017. godine. Što je pokazala analiza tog požara? Je li taj požar mogao biti manji ili je li se mogao spriječiti? Što je dovelo do njegovog uzroka? Pa, kao i do svih požara na Jadranu, naravno vremenske prilike moraju biti povoljne da bi se zapaljeni požar mogao širiti. Ne može se požar širiti ako vrijeme nije povoljno. Dakle, te 2017. godine bilo je dugotrajno suho razdoblje i bilo je iznad prosječno toplo. Primjerice, u Splitu je dva mjeseca prije toga pala posljednja kiša. Tako da je ne samo u Splitu, već i u cijeloj Hrvatskoj bilo obilje suhog gorivog materijala. Tako da kad je požar počeo, on se mogao širiti kroz suhu vegetaciju. Ono što je posebno kod splitskog požara je da je puhala jaka bura, koja u biti nije tako česta u ljeti, ali vidimo da mi sada već u posljednjih godina ljeti imamo po koju epizodu tako jake bure koja onda požare može širiti. Radila si detaljnu analizu. Naši gledatelji mogu vidjeti sad jednu kartu, pa možeš li im objasniti o čemu je na toj karti riječ? Pa ja bih prvo rekla da je ova meteorološka analiza posebna po tome što je njoj morala prethoditi detaljna rekonstrukcija požara, jer da bi mogli povezati vremenske uvjete sa požarom i sa ponašanjem požara, moramo ga detaljno rekonstruirati. Tu rekonstrukciju sam radila uz pomoć javne vatrogasne postrojbe Split, njihovih vatrogasaca. Da bi se napravila ta rekonstrukcija, bilo je potrebno skoro 5000 korespondencija između vatrogasaca poslušati, ne samo i vatrogasaca, već vatrogasaca i građana. I onda smo nakon tih korespondencija što sam preslušala i nakon intervjua sa vatrogascima sam saznala u biti gdje je požar u kojem trenutku bio, kada je bio nošen vjetrom, da li je bilo više fronti odjednom, da li je bilo nekakvog neobičnog ponašanja. Je li bilo nekih neobičnih situacija? Pa bilo je. Mislim, naši vatrogasci svjedoče o nepredvidljivom ponašanju požara na Jadranu već dugi niz godina. Ovo je stvarno da smo uspjeli zabilježiti i požarne pijavice. Imali smo svjedoke za tu požarnu pijavicu. To su fotografije koje su u stvari i u svijetu vrlo rijetke. Jedan naš fotograf uspio je snimiti. Tako je, da, zahvaljujući gospodinu Ivanu Bobanu, koje sam sasvim slučajno smo pronašli te fotografije. On ima te fotografije u svom albumu. Naši mediji isto prenose fotografije iz cijelog svijeta kao senzacionalne fotografije požara, da se tako nešto može dogoditi. A sada po prvi put imamo profesionalnu fotografiju iz Hrvatske vatrene pijavice, da se tako nešto može dogoditi i kod nas. I evo, meni je drago da sada fotografije ove izlaze u javnost, jer mislim da moraju definitivno komunicirati sa našom javnošću, ne samo sa našom javnošću, nego da trebaju obići svijet i pokazati, kao i ovo istraživanje, jer ovo istraživanje je objavljeno u međunarodnom znanstvenom časopisu, i to istraživanje, a i ove fotografije pokazuju koliko opasni požari mogu biti kod nas. Dakle, da mi ne zaostajemo ni za susjednim državama, ni za svijetom. Dakle, vegetacija, vjetar, temperatura utječu na širenje požara. Možemo li na temelju tih i meteoroloških podataka predvidjeti
predvidjeti mogućnost pojave požara i možemo li oformiti sustav prema kojem bi se ne samo na Jadranu, nego posebno u Hrvatskoj mogle mapirati i locirati područja gdje bi moglo doći do izbijanja požara? Pa to su sada dvije različite stvari. Vatrogasci jako dobro znaju gdje izbijaju požari svake godine. Oni otprilike već znaju koja su to područja s obzirom na iskustvo na protekle godine. No, međutim, prognoza požara i širenja požara je vrlo komplicirana i na njoj trebaju biti raditi stručnjaci, ne samo meteorolozi, već i šumarske struke, zatim stručnjaci koji se bave isključivo ponašanjem požara, termodinamičari, vatrogasci, dakle svi skupa bi trebali raditi na tome da se predvidi gdje će se neki požar širiti, kako će se širiti. Pogotovo nakon ovog požara u Raslini, u Zatonu, govorilo se o tome kako je jedan od mogućih uzroka širenja požara i taj što posuda po Dalmaciji raste alapski bor, kad se dakle taj bor zapali u požaru, da te i češeri lete i po nekoliko desetaka pa i više metara u stvari šire taj požar. Je li alapski bor jedan od tih glavnih uzroka mogućeg širenja požara? Pa ja ne bih rekla, on definitivno pridonosi, ali to bi prepustila stručnjacima da procjene šumarske struke prvenstveno, a i da se vatrogasce više sluša, da stanovništvo sluša više vatrogasce i da krči eventualna zapuštena zemljišta i da vodi brigu o svojim okućnicama i da ih drže urednima. Tako da ja to ne bih komentirala, no međutim imam svjedokinju iz splitskog požara koja je fotografirala frontu splitskog požara, upravo frontu koju sam mislila i pokazati vama, gdje se požar spustio sa vrha brda u samo 13 minuta u naseljeno područje. To je stvarno ekstremno ponašanje požara i moram napomenuti da tu zaista ne možemo učiniti ništa. Ono što sam htjela reći je svjedokinja koja je fotografirala tu frontu, taj dio fronte požara. Šiška je prebacila 800 metara. Ona je bila 800 metara od fronte i Šiška je pored nje zapalila grm. Tako da evo, vidimo da to može raditi problem, ali kažem, ako nema gorivog materijala, ako nema povoljnih vremenskih uvjeta, onda se požar ne može tako širiti. Govorimo o toj lošoj strani požara gdje nestaju zgrade, gospodarski objekti, priroda, poljoprivreda. Međutim, požari mogu biti dobri ako se rade ciljano. Znam da smo u razgovoru prije emisije pričali o tome da primjerice u Americi već dakle ciljano spaljuju određena područja. Zašto to rade? Tako je, to rade i u Australiji. U biti oni krče tu vegetaciju oko velikih gradova prije požarne sezone kako bi smanjili količinu vegetacije oko naseljenog područja. Koliko sam ja saznala od naših vatrogasaca, to je kod nas manje, to nema mogućnosti puno za to, zato što naša vegetacija jako brzo ponovno izraste. Mijenja se polako pristup o požarima u znanstvenom svijetu. Prije je to bilo da se potpuno zabrani požar, da požar potpuno treba svaki požar ugasiti. Danas se to ipak revidira, to razmišljanje. Požar je prirodna pojava. On ako preraste u veliki požar postaje katastrofa i naravno ako ugrožava imovinu, ljudske živote. Ali ipak se neki požari moraju dozvoliti jer oni ipak obnavljaju vegetaciju. Tako da evo, američki znanstvenici su prvi koji u biti o tome pričaju zato što imaju puno problema sa bolestima njihovih šuma. Hvala ti, Ivana, na ovim informacijama i samo za kraj zbog naših gledatelja da kažemo agrometeorološku prognozu za sljedeći tjedan. Može. Evo, naši poljoprivrednici mogu očekivati da sljedeći tjedan će biti povoljnog vremena za obaviti poljoprivredne radove i to prvenstveno u prvom dijelu tjedna. Malo slabe kiše je moguće na Jadranu, više krajem tjedna na sjevernom Jadranu, tako da se može iskoristiti ovaj prvi dio tjedna i na Jadranu. Dapače, ta kiša, makar i slaba bila, ona će dobro doći da se evo već suhi gorivi materijal natopi. I u slučaju sada ako poljoprivrednici već žele krenuti u spaljivanje poljoprivrednih ostataka, da ipak pričekaju malo da se taj gorivi materijal natopi i svakako da prate dnevne prognoze da ne bi to radili za vrijeme jakog vjetra. I temperature tla rastu. Ulazimo u proljeće. Tako je, da zajedno sa temperaturom zraka sljedeći tjedan nema opasnosti od smrzavanja. Minimalna temperatura zraka će biti iznad nule, maksimalna će biti iznad prosječna, čak i do 20 stupnjeva Celzijusa, a s time onda raste i temperatura tla. Na kopnu će biti od evo, 2 do 6 stupnjeva Celzijusa na 10 cm dubine, odnosno na dubini sjetvenog sloja, a na Jadranu već 9 do 11 stupnjeva. Ivana, hvala ti lijepo na ovim informacijama. Hvala vama na razgovoru.
Ipak se u Europi do 2030. godine zbog smanjenja emisije ugljičnog dioksida treba izgraditi još 5000 bioplinskih elektrana. Od naših 50 neke su pred zatvaranjem. Više razloga, ali dva su najvažnija. Enormno poskupljenje kukuruzne silaže i ograničenje cijena električne energije. Zbog toga su vlasnici bioplinskih postrojenja zatražili pomoć države, kako umjesto isplativog posla budućnosti, neka postrojenja ne bi postala samo uspomena iz bolje prošlosti. Reportaža naše Marijane Kranjec. U ovom bioplinskom postrojenju nedaleko od Bjelovara električna energija proizvodi se već 7 godina. Glavne su sirovine kukuruzna silaža i stočna gnojovka, koje se nabavljaju od kooperanata s farmi u krugu od 15 km. Kako su poljoprivredni proizvodi poskupjeli zbog većih ulaznih troškova, problem se prelio i na bioplinare. Cijena sirovine su zapravo u periodu zadnje dvije godine porasle pa između 130 i neki kažu do 170%. A cijena struje? Cijena struje zapravo naša u HROTE-u je u istom periodu rasla samo 2,6% za 2022. godinu. Evo sad ovi koji su ostali pod ugovorom sa HROTE-om za 2023. su dobili korekciju u skladu sa inflacijom nekih 13%. Zato su oni ugovor s hrvatskim operatorom tržišta energije raskinuli, kao i još 25 njihovih kolega. No ispostavilo se da ni to nije rješenje, jer stigla je nova europska uredba. Kojom nam se ograničava otkupna cijena električne energije na 180 eura megawatt sat i zapravo nas se tjera da ponovno radimo gubitke svaki mjesec dok je na snazi ta uredba. Među 22 bioplinska postrojenja koja su ostala u državnom sustavu je i ovo u okolici Daruvara. Preživljavaju zahvaljujući drugim djelatnostima u ratarstvu i prijevozu, no ne znaju koliko će još moći. Gubiti su enormni, gubiti se bilježe, kažem što smo rekli, više desetaka tisuća eura i nosimo se s tim gubicima od te eskalacije porasta cijena jeseni 2022. ali ne možemo garantirati koliko dugo možemo to više iznijeti. Čelnik je udruge koja okuplja hrvatske bioplinare i kaže kako su lani s državom počeli pregovore o novom izračunu, no oni nisu daleko odmaknuli. Iznašli smo jednu formulu koja je utemeljena na tržištu, znači na tržišnim cijenama žitarica, koja se onda konvertira u naše valute s kojima mi zapravo proizvodimo energiju. I sad po tržišnim cijenama, po toj formuli koju i dalje pokušavamo kroz uredbu o obnovljivim poticanjima obnovljivih izvora energije novoj implementirati u članak 48, gdje bi ona nama sve generirala neku cijenu oko 306 eura. Taj, ali i zahtjev za ukidanje uredbe o ograničenju cijene za bioplinare, te mogućnost povratka u državni sustav onih koji su ugovore s HROTE-om raskinuli, njihova je udruga poslala i sa svoje godišnje skupštine. Jer zelena energija nužnost je i budućnost poljoprivrede. Ukoliko stočarska proizvodnja, pa na njoj mljekarska, prehrambeno prerađivačka ne bude mogla kroz bioplinska postrojenja smanjiti taj utisak CO2, to neposredno dovozi u nekonkurentnost hrvatske prehrambeno prerađivačke industrije i naših proizvoda i dalje povećava uvoz i smanjenje naše proizvodnje. Pozvali su se pritom na primjer Njemačke, koja je od ograničenja izuzela 9500 svojih bioplinskih postrojenja. U nas ih je samo 48, a kako Hrvatska polovinu potreba za strujom pokriva uvozom, smatraju da nisu baš beznačajni. Oko 110.000 kućanstava prosječnih u Hrvatskoj koristi energiju iz bioplinskih postrojenja. Znači, to je realno jako velika količina električne energije i to je, možemo slobodno reći, najzelenija električna energija. No država za bioplinare koji su ostali u sustavu predlaže slovenski model, prema kojem svaki proizvođač kojem su troškovi premašili cijenu struje, to treba i dokazati. Odnos onih koji su ugovore raskinuli smatra nekorektnim. U trenutku kad je cijena struje otišla u nebo, oni su napustili HROTE, iako ih je HROTE godinama sufinancirao i davao cijenu, znači struje koja je bila iznad tržišne. Recimo, prošle godine cijena struje vam je bila oko 60 eura, a ti isti bioplinari su dobivali 180 eura, onda se nisu bunili. Od Europske komisije zbog rasta cijena već zatražili povećanje iznosa za one koji su ostali u sustavu, pozivajući ih za stol kako bi se dogovorili o dugoročnim i održivim rješenjima,
ne samo kad su u pitanju cijene sirovina, nego i učinkovitost bioplinskih elektrana. Kod nas je učinkovitost oko 50%. Znači, u europskim sustavima poticaja je do 80%. Znači, imamo situaciju da su naša bioplinska postrojenja neučinkovita i da koriste stočnu hranu, to jest spaljuju stočnu hranu, umjesto da spaljuju otpad, smeće, gnojovku, stajnjak i takve stvari. U svemu će biti nužna i bolja koordinacija s Ministarstvom poljoprivrede, jer trenutačno su stočari i bioplinari jedni drugima konkurencija, a trebali bi biti partneri. Dubrovnik je prošlog vikenda ugostio sudionik dva važna skupa, Međunarodnog samita o obnovljivim izvorima energije i 18. Međunarodnog simpozija agronoma. Znanstvenici iz 40 zemalja okupili su se kako bi doznali novosti o energetici, sigurnosti hrane i novim tehnologijama. Hrvatska je prepoznata kao zemlja s velikim, ali nedovoljno iskorištenim potencijalom za korištenje obnovljivih izvora energije i za razvoj biogospodarstva. No najveća je zapreka, kao mnogo čemu, spora administracija. Klimatske promjene, sigurnost i kvaliteta hrane te primjena održivih izvora energije, osobito u poljoprivredi, samo su neke od tema o kojima su znanstvenici iz cijelog svijeta raspravljali u Dubrovniku. Potrebno je pronaći balans između isplativosti, održivosti i brige za okoliš. Možemo ga samo pokušati pronaći onim jednim pristupom odozdo prema gore. Znači, ne da, reći ću slobodno, da država nameće nekakve regulative, već da te regulative kroz znanstvene ustanove na neki način se prvo provjeri lokalnoj zajednici, pa onda da lokalna zajednica sa znanstvenim ustanovama kaže to je nešto optimalno, to nećemo izdržati i onda ići prema usklađivanju zakonske legislative u budućnosti. Nekad mislim da se mi malo i podcjenjujemo. Hrvatska, pogotovo znanstvena zajednica, drži korak i nastoji držati korak i to i uspjeva. Nije lako i tu ima novih izazova i što je najbitnije, djeluje tako da su izazovi sve novi i sve veći. Obnovljivi izvori energije u hrvatskom gospodarstvu nisu strani, no preveliki administrativni zahtjevi te slaba protočnost u komunikaciji različitih državnih tijela otežavaju razvoj. Zelenoj politici moraju se prilagoditi ne samo gospodarstvenici, nego i država. U okviru našeg programa ruralnog razvoja je do sada ugovoreno, čini mi se, kad govorim o projektima koji se odnose na obnovljive izvore energije u primarnoj, znači primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, u stvaranju primarnih poljoprivrednih proizvoda je 324, imamo 324 takva projekta. Većinom je riječ o fotonaponskim elektranama, u nešto manjem obimu o korištenju obnovljivih izvora energije iz biomase. Europska komisija ocijenila je da Hrvatska ima najveći potencijal u Europskoj uniji za razvoj biogospodarstva. Mi smo država koja u odnosu na druge države članice koristi manje pesticida, herbicida, antimikrobnih sredstava. Ono što je zanimljivo da je Hrvatska zemlja koja je slobodna od genetski modificiranih organizama i država u kojoj rastu površine pod ekološkom poljoprivrednom proizvodnjom. To sve skupa ne znači da će našim poljoprivrednicima biti lako udovoljiti zelenoj ambiciji. Problemi koji more hrvatske poljoprivrednike u smislu ekološke osviještenosti zapravo su globalni. Na njih nije imuna ni Indija, koja je u siječnju proglašena najmnogoljudnijom zemljom na svijetu. Kada imate 1.400.000 stanovnika prosječne starosti 29 godina, težnja za napretkom je velika, no potreban je oprez. Moramo razmisliti gdje želimo biti za 25 godina, a to mora uključiti osjetljivost prema klimi i nastojanja da ne ostavimo štetan otisak u okolišu, kao što je to slučaj u nekim razvijenim zemljama. Ekološki prihvatljiva rješenja nerijetko su skuplja od konvencionalnih. Stoga su poljoprivrednicima potrebni poticaji kako bi ih uveli na svoje farme. Bez poticaja taj će proces ići znatno teže. Budućnost ekološki osviještene poljoprivrede ovisi o tome, no država ih mora u tome poduprijeti. Na području Dubrovačko-neretvanske županije Delta Neretve najistaknutije je poljoprivredno područje, ali je ujedno i najugroženije zbog prodora morske vode. Dolina Neretve, znači jednostavno zaslanjivanje, sve više površina koje se obrađuju, razine podzemnih voda su sve niže, sve više vode koristimo za navodnjavanje i što to uzrokuje? Uzrokuje da one slatke vode koje dolaze gore iz Hercegovine su sve dublje, a jednostavno ove slane vode sve dublje prodiru u kontinent. Pripremamo jedan veliki projekt u Dolini Neretve, projekt navodnjavanja.
sa jednom branom na Neretvi koja će osigurati gornji tijek tok Neretve od utjecaja mora, salinizacije i omogućit će navodnjavanje cijele doline Neretve slatkom vodom. U međuvremenu, Ministarstvo poljoprivrede priprema novu strategiju razvoja biogospodarstva, ali i jedan veliki strateški projekt koji bi u narednom periodu trebao pokrenuti velik broj manjih ekološki osviještenih inicijativa. Hrvatska je dobila podršku od Europske komisije za ugovaranje jednog strateškog projekta oko kojeg će se isto tako okupiti niz manjih projekata, a radi se o zbrinjavanju i preradi ribljih nus proizvoda i otpada u industriji, u industriji ribarstva i akvakulture. Mi smo osigurali nešto više od 10 milijuna eura za takvu operaciju. To je po prvi put u operativnom programu. Europska unija ima i vrlo snažnu legislativu vezanu za proizvodnju i primjenu bioloških gnojiva, o kojima ovisi održiva proizvodnja hrane u budućnosti. Jedan jednostavan primjer, recimo sa stajališta fosfornih gnojiva. Fosforna gnojiva se proizvode iz fosfornih ruda, rudače. Rock fosfet je neobnovljivi resurs, tako da a kad ga jednog lijepog dana potrošimo, više ga neće biti, prema tome nećemo moći proizvoditi fosforna gnojiva u nedogled. Biološka fertilizacija povezana recimo sa gljivama na kojima ja radim dovode do toga da se fosfor koji se već nalazi u tlu može napraviti pristupačnim biljkama. Zaključak je da postoji cijeli niz ekološki i klimatski prihvatljivih rješenja za razvoj gospodarstva, osobito poljoprivrede. Trenutni je izazov uklanjanje prepreka njihovom korištenju, osobito onih administrativnih, ali i financijskih, te upoznavanje gospodarstvenika s novim načinima rada, od kojih će u konačnici koristi imati cijeli planet. Goranski medun dobio je europsku zaštićenu oznaku izvornosti i objavila je Europska komisija u službenom listu prije nekoliko dana. Time je taj med, odnosno naziv proizvoda, upisan u registar zaštićenih oznaka izvornosti i zaštićenih oznaka zemljopisnog podrijetla. I pod tim nazivom se u Europskoj uniji ne smije prodavati ništa drugo osim meduna iz Gorskog kotara i Ogulinsko-Plaščanske doline. Zaštitu goranskog meduna pokrenula je udruga proizvođača meduna iz Vrbovskog. Mandli, goransko selo u samu slovensku granicu. Mnogima do sad nepoznato, no upravo ondje obitelj Ožbolt proizvodi goranski medun, o kojem će se, zahvaljujući europskoj markici izvornosti, te govoriti. Blaženko je pčelariti počeo uz pokojnog oca. Za njega je to važna goranska tradicija, a ne samo, kao nekima, zarada. I zato mu markica izvornosti mnogo znači. Puno, znate, prije to nisam gledao, ali činjenica je da dolaze ovamo dosta prekupaca. Otkupljuju med, naravno na količinu, pa isplata i tako dalje, pa nekima se čini primamljivo. Međutim, niko, zapravo svaki gleda ono da izvuče novac van, da ima za te repromaterijale, lijekove i tako dalje. Međutim, ja sam drukčijeg mišljenja, to je da sačuvam pčele, da imam dobar med, kvalitetan med s kojim se mogu pohvaliti. A upravo je to goranski medun. Uz Branka još je desetak tamošnjih pčelara zainteresirano za europsku markicu izvornosti. No koja je osnovna razlika između meda i meduna? Osnovna razlika je porijeklo. Standardni med je od nektara. Znači od biljke koja ima cvijet i u cvijetu je nektar. A medun je porijeklom od biljnih ušiju koje produciraju mednu rosu i nju pčele skupljaju i prerađuju u med. Koji je tamnije boje, srednje jakog mirisa i manje sladak od nektarnog, te sa znatno većim udjelom minerala. A sam goranski medun razlikuje se po tome potiče li iz Fužinarskog, Čabarskog ili nekog drugog dijela zelenog srca Hrvatske. Kad bi išli analizirati med, najvjerojatnije ima unutra po peludnoj i ovoj sigurno neke razlike. Možda
neka biljka koja ne raste kod nas je više prisutnija dole, recimo prema Brodu ili Delnicama, sigurno da ima nešto. Kako bi dobio markicu izvornosti, valjalo je pripremiti dokument koji sadrži sve njegove specifikacije i koji je napravljen u suradnji s Centrom za poljoprivredu i ruralni razvoj Primorsko-goranske županije. A upravo u njihovim će prostorima u Staroj Sušici biti uređen pogon za punionicu meda. U tom dokumentu opisano znači područje proizvodnje, opisan je sam proizvod, kemijske analize, povijesni dio kada se počinje spominjati sam med medun i njegove karakteristike. A glavni uvjet da bi pčelar za svoj medun dobio markicu izvornosti jest da košnice budu na području Gorskog kotara, da se dobiveni med tamo vrca i puni. Vjerujemo da je to jedan put da se dobije i kvaliteta i što se tiče svega i cijena na kraju, a posebno trebam naglasiti da je pitanje kontrole i certificiranja oznake, znači oznake koju ćemo rabiti, a to je goranski medun, predstavlja garanciju kvalitete, prirodnosti i svega onoga što predstavlja autohtoni proizvod ovoga kraja. Kontrola se provodi jednom na godinu, a pčelari su dužni markicu obnavljati. Sve kako bi se izbjegle patvorine kojih je posljednjih godina sve više. Jedan od praktičnih načina kako izbjeći patvorine je da pronađete svog proizvođača goranskog meduna. Što to znači? Da vi morate znati tu osobu kao što znate i svog frizera, svog zubara, svog ljekara. Postupak zaštite naziva goranskog meduna koji proizvode autohtone sive pčele pokrenula je udruga proizvođača meduna, a med je to koji se isključivo može naći na području Gorskog kotara i Ogulinsko-Plaščanske udoline. Goranski medun 39. je hrvatski proizvod zaštićenog naziva, te se svrstao u red hrvatskih delicija poput ogulinskog kupusa, barenskog kulena, ličkog krumpira i istarskog pršuta. Bjelovarsko-bilogorska županija treća je u Hrvatskoj po broju ovaca, odmah iza Zadarske i Ličko-senjske županije. Posljednjih godina ovaca je sve više, mnogi stočari su naime prestali s govedarstvom i u prazne štale uselili ovce. Puno je i doseljenika iz Bosne i Hercegovine koji su tijekom ratnih godina brdovitu Bosnu zamijenili obroncima Bilogore. Među njima je i obitelj Jukić. Ovih je dana u njihovim štalama baš puno posla, vrijeme je janjenja. Stigla je obitelj Jukić iz Skendervakufa potkraj 80-ih s desetak ovaca. Trudom, marom i ulaganjima u Bedeniku nedaleko od Bjelovara, gdje su nekada tijekom zima dolazili kao ovčari nomadi, danas su dosegnuli stado u kojemu je katkad i 500 ovaca. Vrijeme janjenja. Prvi mjesec, drugi i nešto će biti treći, četvrti mjesec, tako. Ide sve po planu? Pa ide sve po planu, da. Koliko je stado? 420 komada. To je više inače nego što ste imali? A, nije, tu i neđe taj broj držim. Prodam ove stare ovce, škartiraš za Bosnu, Rumunsku odu, tako da kupiš, trebaš pare, kupiš zemlju i tako. Da, kredita, ne znam, evropski fondova, neke kredite i tako, samostalno financiram. Sada tijekom zime ovce treba dohraniti, a tu su neizostavni sjeno, kukuruz, zob i ječam. Frani je u ovčarstvu desna ruka, sin Željko. Sad je hranidba ovaca preko zime, preko ljeta, evo sad dolazi sezona za jedno mjesec i pol dana, tako dva sadnja kukuruza i poslije košnja livade i tako to, da. Aha. Imate pregonske pašnjake preko tako ljeta? Tako je, da, preko ljeta smo gore, imamo Bedeničku, Bačkovicu gore, zakup u 25 godina i tamo ih onda kad popasu ovu stranu, onda ih pretaramo i tako, da. Ova obitelj ostaje vjerna mesno-mliječnoj pramenki koji su sa sobom poveli iz Bosne i Hercegovine. Čista pravnika, travnička. Isplativo? Isplativo je. Bolje nego da radiš vanu u Njemačkoj, Švicarskoj. A nemaš ni petka ni svetka. Svaki dan moraš biti ovdje. Ono je bolje nego ići raditi tuđe zemlje, da. Najbolje ovdje pasivno uvezo se neki bio avasi, ima tu dva avasija, evo tu. Ovdje se nije pokazalo, imam evo tri godine, ovdje se nijedan nije ojena. Da.
Pa ste htjeli malo pojačati? Ja sam pojačati mlijeko, mlješarstvo da bude, ali to nije naš kraj, nije baš se pokazalo kako. Evo, 3 godine uči snivanje. Iako je znatno više posla kad krene mužnja i sada oko janjenja, treba posebice paziti na zdravlje stada. Radni dan je ujutro 3 sata, na večer 3 sata, i u biti cijeli dan se obavezan oko toga, da. Jer ode dosta i vremena na ratarstvo? Pa ode, da, i na ratarstvo dosta vremena, isto kad krene sezona od jutra do navečer i tako, da. Sad kad je janjenje, morate baš biti uz njih ili? Pa mora se, da, uz njih biti, isto, da, mora se paziti, da, ne bi, tako, mora se biti stalno kod njih. Za ispašu imaju pregonske pašnjake, a ostatak zemljišta koriste za proizvodnju hrane za ovce. Koriste gotovo 150 hektara vlastite i državne zemlje u zakupu. Frano stalno kupuje zemlju koja je na ponudi u ovom dijelu Bilogore. Nekad je bila cijena 500 maraka, sada je do 3,5 do 4.000 evra, sad skreći tu. Znači kako je Prijedel koji je Bačkovica, jeftinije, Bedenike skuplji i tako. Imate proizvodnju i mlijeka, dakle i mesa, što je isplativije? Pa jedno i drugo. Ako ne koristiš mlijeko i meso, ne isplati se, da, samo ovako da imaš za janje ništa. Mislite još povećavati stada? Pa ne, držat će tu nje 400-500 komada, to je dosta brojno stanje. Nemaš radne snage, ne možeš ti sam to. Možeš imati 1000 komada, a gubitka nemaš, profit krepa i janjice, od toga ništa. Ključna je briga o genetici kako bi se postigla profitabilna proizvodnja. Dokumentacija je dosta zahtjevna, ima brige i papira i to se sve mora voditi i ima stvarno dosta brige, da. Kad je ljeto, onda još teže jer se mora i mužnja. Pa i mužnja, da, još je teže, onda jutro obaveza, navečer obaveza i ima dosta oko toga obaveza. Kad krene mužnja, na mjesec se proizvede i oko 3.500 litara mlijeka. Mlijeko ide dobro, Vindija uzima, sam, mislim, veliki je posao to i dosta naporno i tako da. Cijena je kakva bila, ste zadovoljni? Cijena je prošle godine bila 9-10 kuna, zavisi od te bjelančavine. Sezona prodaje za meso kreće uoči Uskrsa. Do sad je tržište bilo u Zagrebu i u okolici Zadra. Bilo dosta cijena 4 evra, plus PDV, tako. Sad kako će biti cijena, će biti toliko, će biti veće i manje, a valjda ispod 4 evra ne bi smjela biti. Da. Poticaj? Poticaj su slabi. 7 evra godišnje za ovcu, onda znaš koliko je. Za ovcu 7 evra. To ništa. Povećala bi ova obitelj stado još i više, no kaže teško je doći do radnika, a sami ne mogu stići obavljati sve poljoprivredne poslove koji ne ostavljaju baš slobodnog vremena. Stoga će i dalje na Bilogori uzgajati stado od 400 do 500 ovaca. Toliko i za tjedan dana, smo ponovno s vama. Orezivat ćemo voćke, doznati više o bolestima i štetnicima voćaka, kako ih odstraniti u proljetnoj rezidbi. Bili smo i u Županji, gdje su proglašeni najbolji uzgajivači šećerne repe. Kakva je budućnost te proizvodnje u Hrvatskoj? Iz Gunje donosimo reportažu o ovčaru koji nikako ne može do državne zemlje. Biće naravno i drugih tema. Želim vam ugodno poslijepodne. Ostanite uz programe Hrvatske televizije. Poštovani gledatelji, doviđenja.